odlazimo mi sada i do našeg Filipa Brkića, koji je također cijelo prvenstvo pratio utakmice, nervirao se zajedno s nama, smijao, pjevao, ali i plakao. Evo ga, došli smo ondje ne kao favoriti, ali vraćamo se sa srebrom. Nemamo razloga za preveliku žalost. Pa jesu, pomiješane su emocije. Dobra večer još jednom. To je definitivno taj jedan miks ovako vrućih nakon utakmice, ali kad čovjek malo se odmakne od toga i kad proba realno sagledati stvari, ovaj veliki uspjeh, složit će se, vjerujem, i Nikša Kaleb sa mnom, morate sa dvije strane sagledati stvari. Ova generacija, uz dužno poštovanje svima, je bila daleko manje talentirana nego što je bila ona stara generacija Červarova predvođena Balićem. A ova generacija je napravila, što se europske prvenstva tiče, isti taj rezultat, isti taj doseg koji je napravila Balićeva generacija. Dakle, uzeli smo srebro. Otišli smo na ovo europsko prvenstvo, vratite malo film unatrag, otišli smo sa nikad manje očekivanja, sa nekom neizvjesnošću, sa puno upitnika što uopće mi možemo. Morate uzeti u obzir da nas nema 4 godine na velikoj sceni što se medalja tiče. Sad smo se vratili, naravno žalimo jer dojam je da se moglo ovdje nešto više napraviti, ali tako je to, ne samo u sportu, nego ponekad u životu, ali bez obzira na sve, ovo je uspjeh, veliki uspjeh, srebrna medalja i ovo nije samo medalja na kraju krajeva. Mi smo se i kvalificirali izravno s ovime na svjetsko prvenstvo iduće godine u Egiptu, u jednoj vrlo kompliciranoj godini kad imamo i kvalifikacije za olimpijske igre. Tako je, ako smo do ove utakmice govorili da skidamo kapu do poda našoj reprezentaciji za rezultat koji su postigli, isto tako trebamo im skinuti kapu do poda i za ovu utakmicu. Može nama ostati žal što nismo osvojili to zlato, ali ipak je ovo veliki rezultat. Uspjeli smo sakriti sve svoje mane, sve svoje nedostatke, koliko toliko kompenzirati ozljede igrača koji nisu tu bili na ovom europskom prvenstvu i na kraju, pored svih reprezentacija, ipak dogurati do finala i osvojiti srebro. Da, treba svakako naglasiti, pogledajte koga nema ovdje na postolju ili u borbi za medalje. Nema jedne Francuske, nema svjetskog prvaka Danske, nema čitavog niza reprezentacija. Pogledajte Slovence koji su došli tu, koji su imali, činilo se sve u svojim rukama i potpuno se raspali ovdje u Stokholmu, izgubili dvije uvjerljive utakmice. Eto, toliko od nas, osim ako imaš nekih pitanja iz Zagreba. Uvijek ima pitanja, Filipe, pogotovo za ovako emotivan komentatorski dvojac kojeg imamo priliku vidjeti i kojeg smo slušali i zapravo se nekako divili ovdje iz studija vašim prijenosima. Svakako ćemo pamtiti po tom vašem temperamentu. Samo za kraj, s koliko sjedih više se vraćate u Zagreb? Pa to ćemo si morat prebrojati, iako smo na trenutku jedan drugom dosađivali, šalim se, bilo je super sve, ostaje nam žal za tim jednim, ne znam kako bi ga nazvao, jednim malim segmentom koji nam je onako ostao nedorečen, ali ovo je super, srebro, presretni smo. Bilo je ovo jedno nezaboravno putovanje od 2,5 tjedna za rukometaše i duže, iz Poreča s priprema, Graz, Beč, Stokholm, top. Ti imaš malu djecu, pusti djeci da se igraju temperski najjeftinije i ne krenu. Morat ću. To bi bilo to od nas iz Stokholma. Ja mislim da smo ostali zadnji u areni, da nema više nikog ovdje. Osim Marija Popeca koji je tu, brine, ali to bi bilo to. Ostaješ bez riječi, to nije dobro. Ali bili smo sigurni još na početku prvenstva da ćete vas dvojica ostati do ovog trenutka ovdje. Nisu bili sigurni za naše rukometaše. Evo, ostali su i oni do samog kraja prvenstva. Hvala vam, dečki. Hvala vam na svih ovim tjednima što ste pratili Hrvatsku i sve ostale reprezentacije. Bio je Filip Brkić.